a u susjednom studiju N1 televizije sad je predsjednica sindikata medicinskih sestara i tehničara Brankica Grgurić. Gospođo Grgurić, dobrodošli. Evo, izašli ste sa vašeg radnog mjesta u kliničkoj bolnici Sveti Duh, pa možemo iz prve ruke saznati kakvo je stanje, kako funkcionira korona tim na Svetom Duhu. Dobar dan vama i svima koji nas gledaju. Pa naravno, mi smo u našem zdravstvenoj ustanovi korona tim koji funkcionira prema propisima koji su donijele stručne službe. Ono u ovom trenutku što možemo reći da nemamo nekih većih problema oko funkcioniranja, no kakvi će nam se problemi stvoriti vidjet ćemo možda već tijekom ovog dana, a i u narednim danima. Naime, mi smo počeli oduzimati uzorke našim djelatnicima koji su u samoizolaciji kako bi smanjili gužvu prema infektivnoj klinici ili Zavodu za javno zdravstvo, pa ćemo vidjeti koje će nam to probleme možda u samoj provedbi to i donijeti. Kad kažete, dakle, uzimate uzorke vaših djelatnika koji su u samoizolaciji, koliko je njih? Koliko mi je poznato, za sad nema zaraženih djelatnika Svetog Duha? Mi nemamo zaraženi, nemamo pozitivni, ali obzirom da su djelatnici bili u samoizolaciji, prošlo je 14 dana, znamo da 14. dan se uzimaju uzorci i na taj način želimo našim djelatnicima pružiti jednu vrstu na mjestu uzimanja uzorka. No, evo, jutro smo to počeli raditi. Vidjet ćemo na koje ćemo probleme nailaziti. Da li će se stvarati gužve, da li će biti previše administrativnih propisa, da li će ljudi biti nezadovoljni čekanjem. Mi smo postavili kontejner ispred središnjeg hitnog prijema. Znači, ljudi koji dolaze na oduzimanje uzorka trebaju čekati na otvorenom prostoru. Tako da, eto, ja molim za jedno razumijevanje naše djelatnike, jer eto, danas smo krenuli, vidjet ćemo što moramo mijenjati i što nije dobro kako bi naši djelatnici bili sigurni, a ono što je najbitnije, dobili nalaze i da se što prije vrate na svoja radna mjesta. Kažem, evo, do sad, na svu sreću, koronavirus nije ušao u KB Sveti Duh, ali jest u Vinogradsku, jest na Rebro. Kakve su vaše informacije o stanju u tim drugim bolnicama? Pa imam informacije od kolegica, znači moramo reći da ipak to stvara jednu i psihološku i psihičku opterećenost za djelatnike. Mi danas možemo govoriti o zaštitnoj opremi, što smo imali iz medija prilike čuti da je stiglo 13,5 tona, pa da stiže sljedećih 10 tona, no mi sa velikom rezervom sve to radimo, čuvamo tu zaštitnu opremu, međutim ne možemo ju čuvati u slučajevima kada je sumnja na COVID-19 ili ako imamo pozitivnog bolesnika. U ovom slučaju svakako želim napomenuti da je vrlo važno da naši djelatnici imaju zaštitu, jer ta zaštita sa pravim maskama FFP3 kod intubacije, kod aspiracije, kod postupka sa izlučevina, kod određenih punkcija, znači stvara se aerosol koji ipak može stvoriti jedan rizik i kod djelatnika. Jer ako se sada djelatnici zaraze, ne očuvaju svoje zdravlje ili odu u svoju obitelj, oni su rizik za svoju djecu i za sve one koje žive u njihovom zajedničkom kućanstvu, a naposve i za ostale sudionike u procesu rada u bolnicama. Evo, spomenuli ste upravo zaštitnu opremu. Oprečne su tu informacije, neki su proteklih dana govorili da je nema dovoljno, ministar je rekao da ima dovoljno, vidimo čekaju se nove narudžbe. Kakvo je vaše iskustvo u praksi? Sami ste rekli da odlučujete onako prilično štedljivo kad ćete tako koristiti. Ima li je dovoljno? Pa gledajte, ja bih rekla da opreme ima ispod optimuma, što znači da je ima, ali za sada možemo reći relativno dovoljno, obzirom da nemamo veliki broj bolesnika koji su pozitivni. No, isto tako, cijela vlada, ministarstvo i svi ostali koji odlučuju opremi moraju znati da se oprema troši i kod bolesnika kada je sumnja na COVID. Jer svi djelatnici koji su u procesu moraju se pravilno zaštititi kako i sami ne bi stekli bolest, a time ugrozili zdravlje sebe i svih oko sebe, jer mi znamo da jedna medicinska sestra skrbi
skrbi za bolesnika u izolaciji, ali u OHBP prijemu, znači, ta medicinska sestra ipak je na trijaži. Na trijaži je jedna sestra koja vrši, znači, sve one upitnike koji su vezani uz samog bolesnika, a isto tako kada bolesnik uđe u izolaciju, nije samo medicinska sestra koja treba zaštitnu opremu, tu je i liječnik, tu su i ostali sudionici, ne zaboravimo pomoćno osoblje koje se mora štititi, jer ako nećemo imati ljude koji će nam čistiti prostore, mi sigurno nećemo spriječiti ni širenje COVID-19. Kako izgleda, evo, radni dan medicinskih sestara u Hrvatskoj sad? Ulazimo u šesti tjedan borbe protiv koronavirusa. Osim toga što štede na zaštitnoj opremi, od dolaska u bolnicu, koliko zapravo rade dnevno, koliko rade tjedno, jesu li u timovima i kako zapravo se ponašaju kad na kraju dođu doma? Ovo je vrlo kompleksno pitanje. Mi, svi zdravstveni djelatnici, a medicinske sestre pogotovo, moram reći da smo u jednom stresu. Ne samo sada, ali sada posebno. Ne zaboravite da su naša djeca ostala sama. Škole nema, škola se gleda kroz, znači, TV, koji je super, hvala Bogu. Ali naša djeca su sama i tu je jedan stres što se zbiva sa njima. Naš radni dan počinje uobičajeno, ali uobičajeno pod stresom, bi rekla dodatnim, jer ipak nikad ne znaš koliki broj će bolesnika biti potencijalno zaražen, a da vam ne kažem koliki je stres dok čekamo nalaz, da li će taj nalaz biti pozitivan ili će ipak biti negativan. To je veliki teret na svima nama u zdravstvu, ali osobito na medicinskim sestrama za koje znamo da ipak su 24 sata uz bolesnika, a danas reorganizacijom rada medicinske sestre su počele raditi po 24 sata kako bi smanjili i kretanje, a na kraju krajeva da bi se ipak održao sustav. Mi moramo na taj način i organizacijski promijeniti naš način rada. Na koji način biste ga promijenili? Odnosno, je li ovo sad dobar način, rekli ste, 24-satne smjene? Pa za sada on funkcionira, no mi ne znamo što nam već nosi sutra, a i sami znate da su najave, pitanje što će biti kroz 10 dana, 7 dana, mjesec dana, znači to će do jedne granice funkcionirati, a funkcionirat će u tom obliku ukoliko neće biti veći broj djelatnika u samoizolaciji, a osobito ako će se djelatnici razboliti, tada će biti zasigurno teško održati ovakav sustav u kojem se obimu od nas očekuje. Jer i mi smo samo ljudi, prvo i osnovno nama kreće stres kako doći na posao, jer uvedene su linije autobusa koje nisu dostatne i ne odgovaraju radnom procesu radnika u zdravstvu, ne samo medicinskih sestara, nego spremačica, kuharica. Pa što će naši bolesnici jesti ako nećemo imati kuharice? Ko će čistiti ako nećemo imati naše spremačice? Bez djelatnika na transportu mi ne možemo. Znači, to su sve ljudi koji od nekud dolaze. Autobusi, znači, jedna linija. Pa vas ja pitam kako jedna linija može biti dovoljna ako ja završim posao u 3 sata, a nemam autobus do 8 sati na večer. Što da radim? Da li da ostanem na svom radnom mjestu ili da budem ne znam u kojem prostoru kada znamo da jedno odgovorno ponašanje, a to je ne kretati se, ne stvarati gužvu, ne biti na otvorenom, stvara rizik, znači, za sve nas u sustavu rada i života općenito. Kakve mjere opreza poduzimate, evo, kad se vratite doma u svoju obitelj u praksi? Što radite s odjećom? Prvo mi je da skidam cipele ispred ulaza, to mi je prva mjera. Iza toga odmah imam vješalicu na koju odlažem jaknu u kojoj sam došla. I prvi put je, znači, kupaona, pranje ruku i umivanje. Pranje ruku, još od Semmelweisa, drago mi da se ponovo to pitanje poteglo i nadam se da će ipak naše građanstvo, svi, bez obzira na
oblik školovanja i svega shvatiti da higijena ruku je jedna od najjednostavnijih, najjeftinijih mjera, a svima je prihvatljiva. Umivanje, isto tako vrlo važno, da ne idem kod mojih ukućana odmah, nego izađem na balkon. Postavit će se pitanje, a što oni koji nemaju balkon? Pa makar otvoriti prozore, da se ipak malo prozračimo i mi, jer smo došli najvjerojatniji iz javnog prevoza, a moram vam reći, ne samo iz javnog prevoza, nego smo se mi organizirali da se po 4 djelatnika voze u jednom automobilu kako bi mogli doći na posao. Znači, nas 4 smo u jednom osobnom automobilu i svako odlazi u svoje obitelji gdje neretko su i starije osobe u zajedničkom kućanstvu. Rekli ste, bit će problem ako više zdravstvenih radnika se zarazi ili bude u samoizolaciji, a broj zaraženih općenito bude rastao, što se zapravo i očekuje idućih mjesec dana da će se dogoditi. No, prema vašem mišljenju, jesmo li izbjegli onaj najgori scenarij kakav vidimo u Italiji? Teško je biti prorok i teško je nešto reći jer nikad ne znamo što nas čeka. Ja mislim da smo mi počeli sa mjerama na vrijeme, da smo ih shvatili relativno ozbiljno. Danas mogu reći puno više, sa puno više ozbiljnosti nego prije 2 tjedna, jer su shvatili građani što znači scenarij Italije, Španjolske i da dalje ne nabrajam. No, mi ipak imamo i starije građane, a nemojmo se samo zaustaviti da oboljeva starije građanstvo. Oboljevaju i mlađi ljudi. Osim toga, u procesu rada reproduktivna dob do 50, 60, 65 godina, to su sve ljudi koji su potencijalno u riziku zbog obavljanja posla. A da ne kažem sada tu, ukoliko nećemo imati dovoljno zaštitne opreme, da ćemo biti u velikom problemu. Na kraju, poznato je zapravo da medicinskih sestara nemamo dovoljno, ni prije ove krize sa koronavirusom nismo ih imali dovoljno. Sad je ipak došlo do neke reorganizacije rada. Sami ste spomenuli, naime, nema ni toliko sad pacijenata, onih koji nisu hitni i akutni. Funkcionira li to sad dobro u praksi? Pa funkcionira relativno dobro. Znači, mi moramo znati da smo mi odgodili hladni pogon. Međutim, mi i dalje imamo onkološke, teške bolesnike. Imamo bolesnike koji su sa respiratornim problemima i koji ipak trebaju skrb i pomoć u bolnicama. Znači, za sada smo nekako doveli sustav da ipak smo preraspodijelili taj broj ljudi koji radi u poliklinikama, u ambulantama, pa smo nešto dobili djelatnosti. No, ovaj put ću jednu stvar reći koja je vrlo važna. Da bi neko radio u intenzivnoj jedinici sa najtežim bolesnicima, on ne može doći iz poliklinike. Njemu je potrebna edukacija koju ne može trajati jedan dan. Naši aparati su vrlo sofisticirani i ne može svako sa njima raditi, te u tom pogledu zasigurno je pitanje kako će to dalje ići. Isto tako, ono što naglašavam, da je vrlo važno ne stati, nego u radnim organizacijama stalno provoditi edukacije, ali napominjem, ne više od 5 djelatnika i da bude udaljenost od 2 metra, jer naprosto velike grupe, to je opasnost za širenje virusa. Isto tako, čajne kuhinje koje su u bolnicama moraju biti samo za servirku koja dijeli hranu. Ne može se zadržavati osoblje. To je isto jedna mjera. A ono što bi na početku stavila, stalni nedostatak radno zaštitne opreme. Tu ne govorim sada o odjelima, mantilima, nego o običnoj uniformi koju smo mi inače upozoravali da je nemamo i nedostaje. Pa se moramo svi zapitati kuda stavljamo tu prljavu odjeću koju smo skinuli, jer većina djelatnika naše uniforme odnosi kući na pranje, jer inače sljedeći dan neće imati što obući. Ako sam vas dobro shvatio, neće prema vašem mišljenju funkcionirati čista zamjena medicinskih sestara s onima drugima, jer nisu sve jednako osposobljene. Spomenuli ste primjer intenzivne njege. Je li već sad to problem ili to samo najavljujete kao mogućnost? Ja najavljujem to kao mogućnost, ovisno
o broju naših bolesnika i težini njihovog stanja, jer jednostavno moramo znati da nije isto raditi na odjelu i raditi u intenzivnoj jedinici gdje oko jednog bolesničkog kreveta bude 5 različitih mašina, od infuzomata, perfuzora, od respiratora, niva koji se rijeđe će koristiti u ovoj situaciji. Znači, te sestre moraju biti dobro educirane kako bi mogle biti brze, učinkovite. Svaka sestra zna dati terapiju, to nije sporno, ali intenzivna jedinica je jedan vid gdje postoje niz drugih parametra koji se ne rade na odjelima, a napose nikako ne u ambulantama. Hvala vam najljepša, evo, što ste izdvojili vrijeme i došli u studio N1. Bila je ovo Brankica Grgurić, predsjednica Sindikata medicinskih sestara i tehničara. Hvala vama. Hvala.